Zdravo, djeco. Ja sam šumski maestro. Sviram, pjevam, pomalo spavam i družim se sa vašim starim prijateljima. Vi ih dobro poznajete. To su šumski patuljci, Borko i Pečurko. A danas želim da vam ispričam priču o tome kako su Borko i Pečurko učili o minama. Kad za loptom ludo juriš, u pobjede kada žuriš i kad želiš faca biti, pa sve druge zadiviti. Kad išaraš svoje lice poput strašnog poglavice, kad si željan da se boriš i ratnike svoje brojiš. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Kad te čupka i crv sumnje kad te kopka, kad se želiš uvjeriti, samo malo istražiti. Lopta je za igralište, indijanci za dvorište, crteži su za maštanje, a igračke za igranje. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Oprez misli, dobro pazi, gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Mi hoćemo siguran dom, siguran san u domu svom. Bravo, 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 bravo. Hvala. Draga moja koliba, evo Borko, sve se sija kao sunce. A stvarno, Borko, kada su ljudi počeli da prave prve kuće? Da. Prve najstarije kuće u kojima su ljudi živjeli su bile kuće na drvetu. O, znači naši preci su živjeli zajedno sa pticama i crvima. Ma ne, ljudi su preplitali grane, vezali ih, stavljali preko toga travu i tako su pravili svoje prve kuće. Pa i nisu im bile neke kuće. Vjerovatno im je bilo jako hladno. Brrr. Pa tamo gdje je bilo hladno, ljudi su koristili pećine. Palili su vatre u njima da se zagriju. Kra. O, bravo. Čujem, znate sve o kućama. A naučili ste i o minama i o neeksplodiranim ubojnim sredstvima. Kra. A znate li gdje se mine najčešće nalaze? Kra. Pozvaćemo šumsku vilu. Možda bi ona mogla znati gdje se mine najčešće nalaze. Dovedim policajca. Policajca? Dovešću im i ja policajca. Kra. Pitanje glasi, gdje se mine najčešće nalaze? Mine se mogu nalaziti svuda, ali postoje mjesta gdje se one najčešće nalaze. Kao na primjer napuštene kuće. Napuštene kuće i
Ruševine. Tako je, gospodine Crve. Napuštene kuće, ruševine, mjesta gdje su se vodile borbe, rovovi, mjesta gdje su bili vojni kampovi I mostovi. i okolina mostova. Vrlo su opasni električni stubovi i obale rijeka. I želim da naglasim, mine mogu da se kreću. Imaju noge. Nemaju noge. Možda puze kao ja. Ma ne puze, ali ih može pokrenuti rijeka, bujica, poplava. Pa onda ne smijemo nigdje da idemo. Kako ćemo onda čuvati šumu i obale rijeka? Pa ima nešto što vas može upozoriti na opasnost. Opasno je ako u blizini nekog mjesta vidite kosture životinja ili ostatke vojne opreme, sanduke za municiju. Rupe u zemlji. Tako je. I razbacana zemlja, sve što je neobično, gdje nema staza, gdje ne dolaze ljudi, zapuštene livade sa visokom travom. Tamo nemojte ići. To vas upozorava na opasnost. Tu može biti mina. A kada idete u obilazak šume, hodajte poznatim, sigurnim i utabanim stazama. To upozorava na opasnost. Tu može biti mina. Nema sigurnog mjesta gdje se možemo igrati. Postoji toliko mjesta gdje se djeca mogu igrati. Igrališta. Školska igrališta su predivna mjesta gdje se djeca mogu igrati. Onda parkovi sa svim svojim toboganima, ljuljaškama, klackalicama. Vaša dvorišta, izletišta u prirodi. Toliko divnih mjesta za igru. Nego, maestro. Ne prilazi ruševini, ne lutaj po pustoj kući, sa mostova ne silazi, u pećine ne ulazi. Policajke, policajci, nek nas vaše ruke štite, nek nas čuva vaša snaga. Učinite nešto s mjesta da nestane takvih mjesta. Učinite nešto s mjesta da nestane takvih mjesta. Mine se mogu nalaziti svuda. Napuštene kuće, ruševine, rovovi i okolina mostova. Vrlo su opasni električni stubovi i obale rijeka. A kada idete u obilazak šume, hodajte poznatim, sigurnim i utabanim stazama. Postoji toliko mjesta gdje se djeca mogu igrati. Igrališta. Školska igrališta su predivna mjesta gdje se djeca mogu igrati. Onda parkovi sa svim svojim toboganima, ljuljaškama, klackalicama. Vaša dvorišta, izletišta u prirodi. Toliko divnih mjesta za igru. Policajke, policajci, nek nas vaše ruke štite, nek nas čuva vaša snaga. Učinite nešto s mjesta da nestane takvih mjesta. Učinite nešto s mjesta da nestane takvih mjesta. Šta mislite? Šta mislite?